Lijep pozdrav, u današnjem videu radimo opet jednu haljinu i znači prelomimo prvo platno, osjećamo za rukave, pa ćemo osjeći za gornji dio. Ovako, treba nam 50 cm. Ovo je isto viskoza, pamučna, znači 50 cm za rukave. Sad nam treba za gornji dio i rest ćemo za donji dio i za oko vrata. Ovo je jako lijepo za ljeto, jest da se gužva, ali možete operijete i na off-finger, ono će se istegnuti, osušiti, to je to. Ovako, znači crtat ćemo odmah na ovom dijelu, ovo nam je znači lice. Lice. Ovako. Evo prvo ćemo ovdje, znači 22 cm. Ja ove sve sad haljine trenutno šijem za nas, za mene, za ćerku. Pa zato je veličine su većinom uvijek iste. Ovako, 8 cm. Spustimo 3 cm. Ali u tom će se tako i vi naučiti usput kako se šiva. Ovdje ćemo spustiti ovako 3 cm. I ja ću produžiti odavde još, znači 10, 10 cm. I sad odavde preko ove linije vamo, to nam je sve skupa 25 cm. Ovako. 25 ću ja spustiti i ovdje. Jest da je malo poširoko, ali hoću baš da je široko. Od vrha do ovog ćemo spustiti na 40. Ovako. Tu ćemo isto samo malo da uđemo unutra na 32 cm. Ovako. Pa da smo mogli ovdje. A ne, ovo ćemo sad raditi ovako, pa ćemo onda drugu ćemo raditi jednu na... Gdje sam ja otišla, nisam vidjela ovdje. Znači ovako. Ovdje ćemo spustiti 10. I to nam je na prednjem dijelu. Ovo je sad sve slobodnom rukom, ali ako imate lijepo linijare, možete linijarima sve to lijepo da uradite. Imam još jedno platno.
ćemo ovdje ovdje sam malo nisam dobro precizirala, ali hajde, šta je tu je. To kad budemo sastavljali, ovaj nam neće se ne vidjeti. Znači osjećamo prvo na lečnom dijelu. Ovako. I onda izvučemo ovaj unutrašnji. I ovome osjećamo. To da bi se malo podvuklo. Kad radite s ovim platnom, dobro je da ispod imate isto platno, onda ga bolje zadržava, ne bježi dok se sjeća. Jedan i drugi dio i sad nam treba dole, ovdje možemo još osjeći u ramenu 1 cm. Radi balansa se sjeće, da vam ne poteže haljina naprijed ili nazad, to jest da poteže naprijed, ne nazad. Ovako. I sad imamo ovdje. Sad ćemo ga uzduž. Ne, treba nam bar po metar 86, može i to, ne to da ima više, bilo bi bolje. Podijelit ćemo na dva dijela, ovih 86 i nabrat. Znači imamo sad po 86 i treba nam dužina. Ovako. I sad ovdje možete napraviti recimo male falce, a možete i samo nabrati, to je sad do vas. Ja ću samo tako ovako. Dobro sam i ja. Ovako. Znači u koso stavite ovdje. Ja ću sad ovako da osjećam do kraja. Ovdje da poravnam.
sve ćemo ostaviti. Vidite, i tu sam išla u kosu, imamo ću ići u kosu. U mene je ovdje širina 28. I sad još ovdje. Imamo još za oko vrata. Ćemo raditi opet isti. Jer nemam baš nešto platno za kose trake. Drugi put ćemo raditi kosu traka. Budem imala više platno, pošto ću raditi i onda naprijed ono fake kopčanje u sljedeće. Haljene. A sad ćemo ovako. To nam je za prednji. Sad nam treba za leđni. Sad imamo sve. I sad sastavljamo. Znači ova dva dijela naperemo. Ovo gore napravimo koji do sad. Na ovim dijelovima, znači, obradimo vrat, lice na lice, obradite jedno i drugo, obradite ovdje, ovdje sašijete, podvratimo unutra. Isto tako uradimo i ovaj dio. Prošijemo, napravimo, isto tako prošijemo, obradimo, sastavimo u ramenima kad to sve napravimo i onda ćemo dodavati rukave i dole nabrani dio. Znači jedno po jedno, polako i onda ćemo, ja ću vam pokazivati komad po komad kako sam ja uradila. Evo ovako, ja sam svašta nešto s ovom haljinom uradila, pa da vidite dokle sam ja stigla. Znači,
obradila oko vrata, sastavila u ramenima, prišila rukave i ko što vidite ovaj put sam radila male falte samo. Da ne nabiremo ono, ajde reko samo onako da napravimo koju faltu, tako i na jednoj strani i tako i na drugoj strani. Znači to su nam rukave. Ovaj put malo drugačije, da nije baš sve isto. E, i ovdje sam napred, znači odavde sam išla i šivala ravno i onda na ovu stranu i na ovu stranu radila falte. To tako izgleda, vi možete falte ako hoćete i unutra, to je nebitno. To mi je prednja strana i sad ćemo isto tako uraditi i na zadnjoj strani, to jest na leđnoj. Tako ćemo uraditi falte. I onda ćemo iz jednog sve sastaviti, znači od dozgo ka dole, samo da vidim koja mi je ravna strana. Evo ovako, znači ovdje označimo sredinu, da vam pokažem samo kako sam ja radila. Tako ćete raditi na vašim rukavima sredinu i ovdje ćemo označiti sredinu. Ovako. I znači lice na lice, ovako. I sad ovdje sredinu na sredinu normalno. I onda ćemo spajati. I sad spajamo odavdje do određene vamo. Znači dok ćete vi sebi ovdje ostaviti da radite falte, recimo do ovdje i onda ćemo od ovoga raditi falte. Spojimo ovdje. Ovako. I sad radimo ovako. Svako toliko jednu falticu ubacite. Vi to možete i mjeriti, ja ovo od oka. Iziđu vam četiri sam i na onom stranu, tam naprijed radila, četiri ćemo i ovdje. I sad ako ste okretali jednu vamo, otuda idete samo s druge strane, znači kontra. Isto ovako. I ovdje gledajte da vam je otprilike isto, isti razmak od falte do falte. I sad ovdje znači opet stavimo završetak na završetak. Što se neka ptičica raspjevala. I sad radimo falte znači u drugom smjeru. Ove smo vamo, a ove ćemo tamo. I sad ćemo to prošiti sve i onda ćemo na kraju sve to okrenuti lice na lice i sastavljamo znači sve, cijelu ovu stranu dodale i tako isto cijelu ovu stranu dodali. Ja ću dole obrat, oko rukava obradit
i najvjerovatnije ću opet staviti gumu oko rukava i tako, to nam je maltene gotovo haljina. Ovako sad za sad izgleda haljina. Znači ovaj put smo je sjekli ovdje u struku, na rukavima smo radili falce s jedne i s druge strane, samo u gornjem dijelu. Ja ću ovdje dole staviti isto možda falca i gumu. Onda smo ovdje sa strana. Ovako. Znači ovdje imamo naprijed i nazad falce. I tako ide i sa druge strane. Ide falce i na jednoj i na drugoj strani. I haljina izgleda znači tako. Još trebam dole podvrnut i na rukavima ubacit gumu. I naša haljina je gotova. Mislim da ću probat staviti na rukavima, napraviti male falte pa ubacit gumu. Da vidim kako će to ispasti. Ovako, i ova haljina je gotova. Iskreno rečeno, na kraju je super ispala, kako sam bila s platnom malo. Kako će to biti, može se koračati, znači ima dovoljno širine. I ko što sam vam pokazala, znači ovaj put sam sjekla pa radila falte. Onaj prošli put sam samo usjekla ovdje i pravila falte. Pravila sam falte na rukavu. I baš su lijepe, široke rukave. Imam osjećaj da ću ovako praviti i u buduće. Ove rukave, baš ovako široke. Stavila sam gumu, nisam pravila falte, a rekao bit će previše. Znači sve u svemu, iskreno rečeno, meni je top. Lijep pozdrav do sljedećeg videa. Evo, ovako izgleda ova haljina. Znači, ovdje sa strana sam radila falce. Na rukavima radila falce. Rukave su dosta široki, lijep, stvarno, odlično. Tako isto sve je na leđima. Iskreno rečeno, meni se sviđa, nadam se da se sviđa. Imamo iza je ova haljina. Ovi, ono što smo radili slično. Znači tu sam stavljala ovakvu gumu, gore nisam radila ove falte, nego obično stavila rukave, a ovdje sam samo nabirala sa strana. To je ta haljina.